U Mostaru će sutra biti održana nova runda razgovora na kojima će se tražiti rješenje za održavanje izbora u gradu na Neretvi. Posljednja je iznjedrila svojevrsni preokret jer su sve stranke prihvatile i dogovorile 6 izbornih jedinica. Do sada su pretežno svi iznosili svoje prijedloge i držali zakovane pozicije. Svi politički akteri u Mostaru žele vjerovati da će građani ovog grada do kraja godine izaći na izbore. Optimistično je najavljen pomak u dogovorima, ali u praksi ostaje da se riješe neka od najtežih pitanja. Prava birača u gradskom području i izbor do gradonačelnika. Politički akteri u Mostaru su saglasni da u ovom gradu bude 6 izbornih jedinica. Korak naprijed ipak ne znači da je dogovor blizu. U četvrtak ćemo razgovarati o dogradonačelniku, poziciji dogradonačelnika, vjerojatno o ingerencijama izbornih, odnosno gradskih područja, i tu očekujemo određena neslaganja. HDZ-u je sporno uvođenje pozicije do gradonačelnika, ali su spremni na kompromis pod uslovom da slična rješenja budu primjenjiva i u drugim dijelovima BiH. Mostarci koji 8 godina čekaju da ponovno glasaju su skeptični. Poruke optimizma su slušali ranije, a dogovora nije bilo. Primjer je 2016. godina koju su lideri SDA i HDZ-a Bakir Izetbegović i Dragan Čović nakon sastanaka sa stranim ambasadorima najavljivali kao izbornu. Sporno je bilo gradsko područje, a preko njega kontrola građevinskog zemljišta. SDA i HDZ, znači čitav ovaj proces pregovarački, u stvari se sukobljavaju oko tih stvari, ili oko kontrole određenih područja. Ipak, u Mostaru se gradilo i bez gradskog vijeća. Odgovorni kažu na osnovu ranijih odobrenja. Troše se i budžetska sredstva potpisom gradonačelnika i njegovog zamjenika. Zato nad dogovorom i dalje stoji veliki upitnik, jer ovako svako i dalje ima kontrolu nad svojim dijelom kolača. A Mostar može da služi za odmjeravanje mišića u političkom ringu BiH.